Dobar dan, dobrodošli u našu virtualnu učionicu. Danas par riječi o reljefu. Obično takve lekcije započinjem pitanjem što je reljef i uvijek se netko javi i kaže da reljef su sve neravnine i ravnine na zemljenoj površini. To je sve istina, to znamo iz geografije, ali na likovnom nas reljef zanima i na neke druge načine. Idemo pogledati. Za početak ću razvaljati komad gline. Dobio sam pločicu, ravnu površinu koju ću reljefno obraditi. Glina je mekana i vrlo lako na njoj stavljamo trag. Nisam prejako pritiskao i nastale su plitke udubine. To može biti primjer ulegnutog reljefa. Nigdje nema izbočina, samo smo malo ušli u površinu ploče. Takav reljef je u biti najsličniji crtežu. Gledamo kvadrate. Za početak to je opet ulegnuti reljef, odnosno udubine nisu duboke. Kad krenem uklanjati materijal oko oblika kvadrata, on polako postaje izdignut u odnosu na ostatak pločice. Više nismo u ulegnutom reljefu, ovo bi bio primjer niskog reljefa. Idemo još jednom ponoviti. Ovako gledano, ovo djeluje kao crtež. Gledano sa strane, vidimo da samo malo ulazimo u površinu. Sad već znamo, ovo A koje sam ugrebao je primjer ulegnutog reljefa. Dodat ću još malo gline preko ove pločice i napravit ću još jedno slovo A. Prvo sam ga ugrebao, ali onda ću uklanjati materijal oko njega. Na taj način to A postaje izdignuto i to je još jedan primjer niskog reljefa. Ako imamo niski, imamo i visoki. Opet ću krenuti s pločicom, ali na nju ću dodati kuglu i za primjer ću je minimalno obraditi da nas to podsjeti na glavu, odnosno lice. Visoki reljef je skoro skulptura, imamo nešto što je jako izbočeno u prostor, ali to se i dalje drži podloge. Takav reljef možemo gledati sa više strana, ali ne sa svih strana kao punu plastiku, kao neki kip. Kad pogledamo sa strane vidimo podlogu i lice koje izviruje iz nje. Sad znamo osnovnu podjelu, ulegnuti, niski i visoki reljef. Idemo još pogledati primjere iz povijesti umjetnosti. Probajte prvo sami pogoditi o kojoj vrsti reljefa riječ. Par primjera iz starog Egipta, gledamo hieroglife, to je primjer ulegnutog reljefa, znakovi su udubljeni. Idemo dalje. Koja je razlika između ove dvije fotografije? Prvi su udubljeni, a drugi hieroglifi su izbočeni. Prve su ugrebali u površinu kamena, a drugi su nastali tako da je uklonjen sav materijal oko znakova. Znači, na drugoj fotografiji je primjer niskog reljefa. Idemo u područje Mesopotamije. Gledamo reljef vojnika. Materijal oko likova je uklonjen, likovi su malo izdignuti iz površine. Znači, to bi bio primjer niskog reljefa. Sve što smo do sada gledali nije bilo bojano. Navikli smo da reljefe ne bojimo, na taj način više dolazi do izražaja odnos svjetlosti i sjene. Umjetnost antike je bila puno šarenija nego što mi to mislimo. U puno slučaja boja se s vremenom izgubila. Vidimo primjer niskog reljefa u boji. Idemo dalje. Stari Rim. Opet vojnici, ali primjećujemo da su oni puno više izdvojeni od osnove. Puno više izviruju u prostor. Šta mislimo, koju vrstu reljefa gledamo? Plitki, odnosno ulegnuti, niski ili visoki? To je visoki reljef. Idemo dalje, malo veći primjer, stari Egipat. Šta mislimo, kip ili reljef? Kad bi stavili samostalno, to bi bio primjer pune plastike, to bi bila skulptura. Oni se ipak drže podloge, to jest uklesani su u živu stijenu, odnosno u to brdo, i predstavljaju primjer visokog reljefa. Jako visokog. Sad znamo razlikovati tri osnovne vrste reljefa. Neki put na jednom radu imamo kombinaciju više vrsta reljefa. Gledamo dio Ghibertijeva rada s takozvanih vrata raja. Na njemu se pojavljuju sve tri vrste reljefa koje smo spomenuli. Između ostalo koristio ih je da stvori dojam dubine prostora. Ulegnuti reljef vidimo na šatorima u pozadini. Izgledaju kao da su samo lagano zagrebani. Djeluju nam daleko. Pozadina i veći šator su primjer niskog reljefa, dok na ljudima već primjećujemo prijelaz u visoki reljef. Oni su prvi plan i trebaju nam djelovati najbliže. Najveći su, najdetaljniji i doslovno su nam i fizički najbliže. Probajte za vježbu napraviti primjer jedne vrste reljefa. Sve što smo spomenuli možemo vježbati u glini, ali ulegnuti reljef možemo raditi i na foliji kakve imamo u mapama. Kao jednostavan primjer, probajte složiti svoje inicijale. Prvo iskicirajte i onda probajte prenijeti u oblik reljefa. I znamo već, pustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!